Germanija. Znaš što će biti zanimljivo, ovo u Kataru svjetsko prvenstvo će biti zanimljivo, to će biti, jer gledam dosta tih YouTube videa, sad ono, neko će reći youtuber i kurac palac, ali analize smještaja za navijače tijekom svjetskog prvenstva u Kataru. U šatorima. Pa znaš koliko je to loše, znaš u čem je problem, što im je Saudijska Arabija i ajmo reći ovako, jedina je država koja je saveznik Kataru je Oman. Znači sve ostalo, to su šijiti, suniti, ovi klasični sukovi i sve države su njima, Emirati, odnosno sve države, Emirati, Arabija su im obećali pomoć, naravno da sad kalkuliraju sa pomoći, ja naravno da će im utrat kurčinu, naš boljeni kurac za, realno za pare od turista jer imaju pare koji ovako bacaju. A briga ih i onak ih imaju. I sad je već kalkuliraju sa otvorenim šatorima i sa kruzerima koji će biti na otvorenom moru, sa navijačima na katovima, pa to je osuđeno na šoru. Žestoko mi se čini, bar komentira. Ja ne znam, ali ja... Do, vidio sam su užasni šatori, ono, ne znam, ono nije za, mislim, za izbjeglice, ono nije za, ono, prihvat nakon poplave. Ono, i krenuli su, znaš, subvencija ogromna obitelji koja prima navijače svoje kućanstva u Kataru. Kad su sve obitelji odjebale, sad je prisiljavanje na prihvaćanje navijača. Znači, više nije zajebancija, sad ti ono... Evo ti ova dvojica, ovaj... Kuriš, pa ljudi, ono... Nemoj ih pušiti isto vrijeme da idu na ručak jer je jedan navija za... Ja ne znam još je bio zabranjen alkohol, znači... Baš sam htjela reći, to je najveći problem zapravo. Znači, ima, ovo ima resa... Znači, dođeš kod njih tamo i onda da te tamo, da te izlema jer si izvadio alkohol. Možeš malo kozijeg mlijeka popiti prije utakmice. Ali ne, znaš što ti, on je drugi problem, znači oni... Vrlo je izgledno da oni neće moći zlemat navijače koji budu pili alkohol. Pa nema šans. I onda je se zaključio da će te navijače zlemat njih, a ovi nisu navikli primat batine i mogli bi za oružje posegnuti. To je moglo biti vrlo nezgodno, da, to je, vjeruj, njima je prilično visok ego sa tolikim količinom novaca koje imaju i nisu sigurni da će oni baš blagonaklo gledati na šore s navijačima. Znači, navijač da se prodere na njega, to će biti problem. Jer, jer danas njihova murija, realno u Kataru, ti ne smiješ povići glas na njega. Znači, ti ako si stranac, povićiš glas na njega, možeš završiti ono dugoročno zatvoru. Znači, kod njih je, recimo, CBD, izjednačen sa heroinom, ono. Znači ti dođeš sa CBD-om, sa bilo čim što je mikrodoza, bilo čeg što je ilegalno, možda dobiti 30 godina zatvora, mogu ti otići možda doživotno ostaje. Ne znam, ne, u Kataru nije šerijat, ali da mi za to ajde. Bio jedan komičar ovoga, odličan, jednostavno se zove, on ima foru kao, ona kao malo je ono, provokativno, kao rekao je kao, jel meni jedinom drago što muslimani ne piju, kao. Srbija 2-0 povela, evo. Jel? Mitrović. Vlaković i Mitrović, to je to. Ali kad smo već isto kod tog Katra, gledala sam i čitala malo za te cijene smješta i sve. Mislim, neka prosječna obitelj sad da ti ide povest djecu, užasno je skupo, ne znam, 16.000 kuna smještaj, plus trebaš nešto pojest, da ti budeš tamo makar 5 dana, nećeš opet doći vjerojatno sam na jednu utakmicu da dođeš u tu zemlju 3 dana jahat. Ja ne znam baš kako će se neko moći priuštiti. Mislim, već se zapravo mora kupiti jer sad ja mislim sve bukirano, mislim da ni nema mjesta. Znači da su rasprodali, znači da nije bio problem. Germania.